Dragi gledateljice i poštovani gledatelji, srdačan pozdrav. Dobrodošli u emisiju Domovini vjerni, posvećene hrvatskim braniteljima. Za vas smo pripremili priču o suradnji HVIDRA-e Sisak te grada Siska, a moj gost je brigadni general u miru, Mladen Mikolčević. General Mikolčević, dobar dan i dobrodošli. Hvala lijepo na pozivu i dobro vas našao. Evo sada je obljetnica jedne operacije, akcije izvlačenje iz Rosinjače. Vi ste bili jedan od aktivnih sudionika, pa će to biti jedan od povoda za naš razgovor, ne samo to, pa najbolje da počnemo tako odmah u glavu od toga. Možete nam više reći o svojoj ulozi i općenito o toj akciji i kontekstu cijele te operacije. Da, akcija Rosinjača je već ispričana priča, o njoj je napisana i knjiga, o njoj je Branko Šmit snimio dokumentarni program i emisiju. O njoj je nekoliko priloga i svake godine na datum kada se dogodila zapravo ponavlja. I eto, to spada u jedan materijal koji je zapravo svima jako, jako blizak sa strane empatije kada se to gleda, samim tim da je tamo poginulo 16 mladih hrvatskih vojnika. A ja sam bio zapovjednik akcije o kojoj pričamo. Ja sam njih nekoliko dana prije toga u izviđanjima koje smo imali pronašao sa svojim dečkima, odnosno tada i dogovorio sa tadašnjim zapovjednikom obrane grada Osijeka, današnjim generalom Glavašom, način i vrijeme kada ćemo to učiniti. Jasno. S tim da je Rosinjača, ona spada u kontekst, ako govorimo o današnjem vremenu, o točno ovim datumima. Dakle, od drugog negdje prosinca, pa negdje sa 8. 9. prosincom, kao što smo malo prije spomenuli, jedan veliki broj gradova u Hrvatskoj, od Dubrovnika, Nove Gradiške, Osijeka i tako dalje, to sve gradovi koji su bili izravni na prvoj crti bojišnice i napadani i rušeni, imaju svoj dan za te dane. To je naime vrijeme kada je tadašnja jugoslavenska armija sa svim dragovoljcima, kako ih oni zovu, i četnicima, znači na cijeloj crti bojišnice pokušala učiniti svoj zadnji, znači neki pjev i zauzeti što se više može, jer nakon toga više nisu nikuda išli. A to se svakako tiče Dubrovnika i Zaleđa, preko Slana Istona do negdje Drniša i Šibenskog Zaleđa, do Lički, do Zadra i Zadarskog Zaleđa, do Velebita i Ličkog Ratišta, preko Pokupskog na Zapadnu Slavoniju, Novu Gradišku, Novsku, a nadalje od Virovitice, Slatina i zaključno sa Osijekom, Baranjom i Vinkovcima, Županjom i kao točka na i Vukovarom, za kojeg smo mi svi znali da je priča završena, ali nismo tada još imali nikakve informacije ili su one bile nepotpune što se zapravo tamo dogodilo. Dakle, neprijatelj i agresor od tada više nije niti jednog centimetra teritorija Hrvatske zauzeo. Nakon toga 3.1. potpisana primirja i tada je bilo naše vrijeme da se pripremimo za ono što slijedi. Dakle, kraj prosinca zapravo je bila jedna široka linija fronta duž cijele Hrvatske. Je li presmijeno reći da je možda Hrvatska tada obranjena u ovom periodu? Apsolutno je to točno. To znaju svi koji su bilo kakvu ulogu u to vrijeme imali. Ne samo zapovjednu, nego i običnu operativnu do zadnjeg vojnika. A kažem, vrijeme koje smo mi trebali, ono se je dogodilo nakon primirja i nakon, znači, vremena da se postrojbe povuku koje su to mogle, napose gardijske brigade ustroje, da se jednostavno provede obuka, izobrazba i da se pripremimo za sve što slijedi. A prvo što se dogodilo nakon toga bila je zapravo Maslenica. Malo smo udarili u glavu, ali vratimo se opet malo na vas i vašu priču. Vi ste svoj vojni put počeli JNA kao u padobranskoj elitnoj postrojbi, zbog toga i naziv Padobranac. Pa možete nam malo više reći o svojim počecima i kako se cijela ta priča zavrtila krajem 80-ih, početkom 90-ih? Pa dobro, ja sam o tome već puno puta pričao i
većina ljudi to i zna, koje je zanimalo gdje sam i što sam. Nekima zapravo to ni danas ne odgovara, ali to nije moj problem. Dakle, tog trenutka kada sam trebao mojoj domovini, ja sam tu i došao. A ja sam bio jedan od tisuća mladića koji su svoju sreću iz svoga malog mjesta Laze kraj Nove Gradiške, iz jedne kršćanske katoličke obitelji, pronašli i egzistenciju u školi koju je tada pokrivala Jugoslavenska narodna armija. Krenuo sam u Zadru, ali sam zbog svojih određenih sposobnosti i predispozicija i šporskih i očito mentalnih završio u najelitnijoj postrojbi tadašnje vojske. Koje mi je vrijeme naravno dalo određene sposobnosti i alate s kojima sam raspolagao od 1991. pa sve do kraja rata i agresije na Hrvatsku. Na početku Zeng je bojna Frankopan. U bojni Frankopan bilo je puno ljudi iz legije stranaca. Možete nam nešto reći malo o tom vremenu, možda neki detalj, neku priču? Mogu. U startu želim pozdraviti jednog od najvećih među njima. On je i zapovjednik bojne Frankopan. On je čovjek kojem sam ja sa ponosom bio zamjenik. To je brigadir Zorica Bruno, poznat većini kao Zulu. I on je danas u postelji, odmara se jer je nešto bolestan. Pa tako, kad bude gledao, eto, ćemo ga pozdraviti. Ali sve to skupa pod zapovjedanjem generala Rose Ante, ofromljene su u startu dvije postrojbe. Mi smo se tada zvali specijalne postrojbe Zbora narodne garde, a kasnije glavnog stožera Hrvatske vojske. To su bojna Zrinski i bojna Frankopan. To su postrojbe koje su imale i tada najbolju opremu i koje se tada snažnom selekcijom kadrova pripremalo za isto tako najzahtjevnije zadaće. Ne bi izdvajao ništa posebno, ali nismo bez razloga. Izdana je nedavno i knjiga čiji naslov su odredili oni koji se danas hrvatskom povješću bave, prvi hrvatski komandosi. I u njoj je jako lijepo poslagana, znači kronološki, cijela priča od našeg osnutka pa sve do ukidanja postrojbe, odnosno preustroja Oružanih snaga Republike Hrvatske u neke moderne konture koje danas postoje. Jasno. Kraj rata ste dočekali u Hrvatskoj vojsci, tamo ste i nastavili djelovati kao visoko pozicionirani časnik. Ostvarili ste i međunarodnu suradnju, razmjenjivali ste iskustva. Možete nam također reći o tome gdje ste sve bili, putovali, kako druge vojske reagiraju na priču o Domovinskom ratu, što ste možda vi još dodatno naučili, što ste njih mogli naučiti itd. Pa ja sam jedan od visokih hrvatskih časnika, a kasnije i generala, koji su se i obrazovali kako ovdje u domovini, tako i u inozemstvu. Ali smo sudjelovali na sijaset raznih međunarodnih konferencija. I prije, a onda u tijeku pregovora Hrvatske za ulazak u NATO, kasnije i Europsku uniju, što su i bili strateški ciljevi Hrvatske postavljene još 90. godina. Gdje samo od Garmisch-Partenkirchena Kihrena do Napulja, gdje je zapovjedništvo južnog krila NATO-a, do Monce, Brisela, gdje uvijek imamo svoje, znači, visoke časnike kao predstavnike Oružanih snaga Republike Hrvatske, do Washingtona, do Norfolka, najveće pomorske baze američkih nosača. Tamo je bio evo današnji savjetnik predsjednika general Olujić, hrvatski zapravo vojni zaslanik dugo godina. To su sve važne dužnosti i iskustva koja smo tada implementirali ne samo u svojim postrojbama, nego kada smo postigli određene razine na tim operativnim i strateškim razinama. Ja sam solidno upoznat i sa sadašnjim funkcioniranjem Oružanih snaga, konkretno Hrvatske vojske.
gdje se i sada implementiraju, odnosno upotrebljavaju takve stvari na razini međunarodnog iskustva. S tim da je izuzetno važno znati i to da su svi koji bi pohodili Hrvatsku, napose visoki časnici, generali Sjedinjenih Američkih Država, itekako poštovali i crpili od nas, koji smo ratni zapovjednici i nosimo ono u čemu oni za cijele svoje karijere nisu mogli sudjelovati, iskustvo koje su i oni, ja vjerujem, upotrebljavali, a takve i informacije imamo u svojim, da ne bi pretjerivali, visokim školama, ali svakako iskustvima koja im koriste u njihovom obrazovanju. Jako se često može čuti da se strani časnici razno raznih zapadnjačkih vojsci napajaju na razno raznim akcijama i da zapravo svaki put bivaju iznova oduševljeni kako smo mi to sve uspjeli u tako teškim političkim i vojnim okolnostima izvesti. Slažem se s tim da ne trebamo pretjerivati, kao ni u drugim stvarima. Mi imamo sve najljepše. Mi imamo najljepšu državu zato što je to naša država. I mi se sa svakim njenim milimetrom trebamo dičiti, a napose sa braniteljima i Hrvatskom vojskom, jer je to brend. Međutim, nemojmo zaboraviti da su i mnogi drugi sa nama pomogli. I s poštovanjem trebamo gledati svaki i dolazak visokih delegacija i vojnih i političkih ovdje. Dakle, siguran sam da, kao što sam malo prije rekao, da oni koriste sve ona saznanja koja su informacije od nas dobili i ovdje stekli, ali budimo skromni, pa znajmo da smo mi država koja živi tek 33 godine i da trebamo još puno učiti od onih koji imaju ne samo demokracije, nego i vojske starije od 50, 100 i više godina. Pričali smo nešto prije emisije o odnosu prema braniteljima, odnosu spram memorije Domovinskog rata. Rekli ste da postoje institucije čijim ste radom zadovoljni. Naravno, uvijek tu ima i nekih zamjerki, ali sve u svemu da se čini da će ipak to sjećanje biti začuvano što u tekstualnom, što u audiovizualnom zapisu. Pa na pozive koji se eto povremeno dogode i meni, kao i dobrom dijelu kolega koji mogu nešto reći o ovoj temi, često razmišljam da li se odazvati ili ne. Kod vašeg kolege Borne Marinića, on me je mjesecima zvao i gotovo da mi je bilo neugodno i konačno sam se odazvao. Vidio sam da je ta emisija polučila rezultat, preko 70.000 ne znam pregleda i ostalo, i vi mladi ljudi zapravo radite sjajan posao. I to je bio razlog zašto sam se ja i vama odazvao. I vrijeme se tako poklopilo i bitni su dani kad govorimo o nekim sjećanjima, jeli, na datume u kojima danas jesmo. Tako da je dobro da bude zapisano. Ovo što radi Memorijalni dokumentacijski centar na čelu sa doktorom Nazarom, znači Tomislavom Šuljom i cijelom ekipom mladih magistara, doktora i tako dalje. To su sjajne stvari. Oni često puta nisu dobro prokomentirani u javnosti samo zato što se drže istine. I oni rade sjajan posao. I oni rade pravu hrvatsku povijest napose kad je u pitanju Domovinski rat. I ja se trudim kada o tome pričam, pričati oprezno i objektivno. Jer neke stvari koje su se dogodile, to sam i Borni rekao, zapravo nekada izbjegavam spomenuti, jer nama dnevno jednostavno nestaju i umiru svjedoci. A stvari o kojima bi pričali često puta su gotovo nevjerovatne. Zato je bitno da se njima bave i da ih na svoj način objektivno zapisuju upravo mladi ljudi kao što ste vi i da ih promoviraju. A hrvatski narod, svi hrvatski građani vole poslušati te teme koje nikom nisu opterećujuće, koje nikoga ne diskreditiraju, nego govore o nečemu što je bilo dio našeg jednostavno življenja u to vrijeme. Jasno.
Nakon svoje ratne, odnosno vojničke karijere, bacili ste se u neke druge vode, od poduzetništva do sporta. Ajmo početi, kako je utjecalo cijeloživotno vojno obrazovanje i taj vojnički način života na druge segmente? Jeste li implementirali nešto, tu disciplinu možda, u te druge segmente svoje karijere? Da, jučer smo se u jednom društvu našalili da s čime se, ne znam, bavim ja ili kolega koji je bio do mene, i to ja sam rekao da se bavim atletikom, da trčim za parama. A dobro. Zapravo, tko ne trči? Da, u toj situaciji nismo, niti ja, niti većina mojih kolega se najbolje snašli u prostoru nakon što smo skinuli odore. Ja sam vrlo zadovoljan kada ljudi poštuju to što mi jesmo, to što smo mi bili hrvatski zapovjednici, u principu hrvatski branitelji, a onda i visoki zapovjednici i generali i tako dalje. Međutim, s jedne strane, još očito ni država nije sazrela da bi nas prepoznala i da bi ove discipline u kojima pričate i za koje me pitate bile implementirane u, recimo, i državne firme. Nekolicina ljudi jest, ali se sama u principu snašla. Slaba je tu organizacijska neka potpora sa razine politika, koje god. Dakle, ovo što se u zadnje vrijeme događa, ja sam vrlo sretan na čelu ministarstva kojim i sam pripadam otkad nisam, jeli, aktivni hrvatski vojnik, je hrvatski general i potpredsjednik vlade Tomo Medved, koji svakako spada među junake Domovinskog rata i koji ima isto tako šta reći. Zato ga je premijer k sebi i uzeo, jer je, ako netko nešto tako treba raditi, onda to on je. I znam da je angažirao velik broj ljudi, od bivšeg načelnika glavnog stožera generala Lucića do mase ljudi po cijeloj Hrvatskoj, od rehabilitacijskih centara do svih drugih institucija, i to je ono što je dobro. Mislim da je to početak nekog boljeg i snažnijeg angažiranja ljudi koji su i populacije kojoj pripadam. A ja sam sam vrlo zadovoljan, ja imam četvoro djece, dva sina i dvije ćerke. Ništa mi u životu ne fali, nemam ničega na pretek, ne žalim se kad kiša pada, jer znam da će nakon toga doći sunce, i u tom smislu normalno funkcioniram. Ono što se među nama zna dogoditi, da, recimo, bio sam na sahrani prije nekoliko dana, bila je velika sahrana, jedan naš časni pukovnik hrvatske vojske je preminuo, ne znam, od 700 ljudi koliko ih je bilo, 200 mi je prišlo i pozdravilo me i tako dalje. Ali ja sam među njima vidio jednog čovjeka kojim sam prišao i kažem, samo da te pozdravim, onako potihom, kažem, nemoj me pozdravljati. Ja kažem, dobro, vjerojatno imaš neki razlog. Kažem, imam, ti pripadaš nekoj i tako dalje. Ja zapravo pripadam samo sebi, a dok sam bio hrvatski vojnik, pripada sam Oružanim snagama Republike Hrvatske. Znači, imate tih anomalija gdje bi se, recimo, od pojedinaca s njihove strane se očekuje da mi još naganjamo, recimo, po Zagrebu, po Banovini ili ne znam gdje, neke koji nisu ono što mi jesmo. To vrijeme je prošlo. Kome to nije jasno, taj je veliki teret i politici ove države i državi generalno. Znači, to je ono što jednostavno treba vrijeme učiniti, i ono to čini. Međutim, nismo cijepljeni od toga i još će potrajati. Kako bi joj rekao general Gotovina, okrenimo se budućnosti? Pa, Ante je to rekao iskreno i od srca. Jer on je tako i funkcionirao. On, dok je bio vojnik, on je poštovao, znači, sve svoje nadređene jednako i podređene. I časno je odigrao i ulogu koju mu je očito sam Bog pripremio, i danas mirno živi i radi, ne dira se ni u koga. Isto tako, možete čuti raznih komentara, on je izdao ovo, on je izdao ono.
Mislim, čemu to? S okretanjem budućnosti ćemo i završiti ovaj razgovor. Generale Mikolčević, puno vam hvala na gostovanju i ugodnom razgovoru. Hvala lijepo i pozdrav svim vašim gledateljima. Želim kazati da mi je bilo drago da sam bio gost. Hoću čestitati Božić i Novu godinu i poželiti svako dobro u 24. godini. Hvala vam. Hvala. Gradonačelnica Siska Kristina Ikić-Baniček posjetila je Udrugu hrvatskih ratnih vojnih invalida Domovinskog rata grada Siska. Razgovaralo se o radu i planovima HVIDRA-e. U proteklih 10 godina svaki posjet ovoj gradskoj udruzi bio je prijateljski i koristan. Istakla je tijekom posjete Sisačkoj HVIDRA-i gradonačelnica Siska. Zato što su jedna od onih braniteljskih udruga na području županije koje zaista provode programe izvan onog klasičnog okvira braniteljskih udruga. Dakle, ne bave se isključivo obilježavanjem značajnih datuma i obljetnica, već se kroz svoje programe i kroz svoje konkretne projekte brinu ne samo o članovima proisteklim iz Domovinskog rata, nego i o članovima njihovih obitelji. Tako već imaju i tradicionalno darivanje djece, odnosno sada već i unučadi članova udruge. Imaju brojne sportske aktivnosti, o čemu svjedoče i brojni pehari u njihovim prostorima. Sportski su aktivni što se tiče kuglanja. Pa mogu reći da smo zadovoljni sa radom udruge u prošloj, to je još ove tekućoj godini. Sva planirana aktivnosti i projekte smo realizirali, sad privodimo kraju, znači zadovoljni smo. Koji svake godine mi uvijek svoje projekte realiziramo i financijske i ostale, tako da nema problema. Za suradnju s gradom Siskom Lugarić ističe kako je jako dobra, te podsjeća kako je HVIDRA pokrenula niz aktivnosti terenske nastave o Domovinskom ratu u suradnji sa sisačkim osnovnim školama. Pa imali smo programe preko Ministarstva hrvatskih branitelja grada Siska gdje smo znači, osigurali financijska sredstva za djecu, prijevoz i slatkiše i obilazili smo pretežno Bačin, Glinu, područje Banovine. Ta terenska nastava je odlična prilika da djeca dobiju sliku o tome kroz što smo prolazili u Domovinskom ratu. Mi smo im vodiči, njihovi učitelji i učiteljice predaju im školsko gradivo na autentičnim lokacijama, naglasio je predsjednik Lugarić. Razgovaralo se i o projektima u idućoj godini. Koji bi opet imali za cilj održati i zdravstveno i psihičko stanje na zavidnoj razini i možda malo više među osnovnoškolcima širili istinu o Domovinskom ratu, što nam je svima cilj. Sve u svemu dobra ekipa, vrlo kvalitetna udruga i nadam se da će ovako nastaviti raditi i u budućnosti. Gradonačelnica je posjetila i kuglanu gdje su članovi HVIDRA imali svoj termin u sklopu rekreativnih aktivnosti na bazenu i kuglani, koje za braniteljske udruge osigurava grad Sisak. Što vama znači evo kuglanje na ovoj kuglani kroz ovaj cijeli rad i u ovom razdoblju nakon Domovinskog rata? Pa evo od kad sam otišla u mirovinu, znači od kad sam dobila status ratnog vojnog invalida, prestala sam se aktivno baviti kuglanjem, jer mi je bilo preveliko opterećenje. Onda su me dečki pitali iz HVIDRA-e, pa daj, ajde, ne možeš se tako ostaviti toga. Budeš malo s nama, po tri hica, rekreacija. I eto i tako sam počela onda i tako sam i sad u HVIDRA-i. Koliko dugo evo kuglate u HVIDRA-i? Pa u HVIDRA-i negdje do 2005. kada sam dobila status RVI, pa evo do danas, s tim što više nemamo ekipu HVIDRA-e. Neki su umrli, neki su jako bolesni, neki su se odselili, tako da je nas ostalo nekoliko, što je nedovoljno za ekipu. Što vam znači kuglanje u tom nekakvom smirivanju i zaboravljanju na koncu onih strahota koje su bile tijekom rata? Pa ja sam inače po prirodi živa osoba i treba mi uvijek da nešto radim. A ova kuglana, znači idem na kuglanu otkad znam za sebe, jer me tata vodio, tako da se svi tu ispucamo i jednostavno nam je dobro, poslije se malo podružimo i to je to. Super nam je. Je li vam žao što nema više kuglača? Što bi im rekli možda onima koji evo, još nisu se uključili, a negdje razmišljaju o nekim aktivnostima? Pa ima kuglača, ali je problem što nema u HVIDRA-i jer su svi već ostarili. A ako dolaze djeca od tih kuglača, to onda više nije HVIDRA. Znači, to više nisu članovi koji su nekada bili, jel? Nego djeca. To nije to.
Da, teško je, evo nemamo ni streljače, nemamo ni kuglače, a koliko evo taj sport pomaže u stvari da se riješi ta neka psihotrauma? Pomaže zato što se ovdje skroz ispuca. Znači tu se jako puno gubi snage, znoja i svi se borimo za nekakav rezultat. Jest da treniramo, ali uvijek mislimo joj, hoću li biti bolji od onoga do sebe. I tako mislim da se na taj način puno oslobađa sva negativnost koju imamo. Kada su vam treninzi, evo, možda da neko još i dođe? Može, treninzi su ponedjeljkom i srijedom od 11 do 13. Svi su dobrodošli, čak mogu biti i pridruženi članovi HVIDRA-e. I to pozivam, kogod hoće neka dođe. Naime, HVIDRA grada Siska, osim brige za članove i njihovu djecu, uspješna je i u sportskim aktivnostima, o čemu svjedoče brojni pehari izloženi u njihovim prostorijama. Poštovane gledateljice i gledatelji, bilo je to sve za ovo izdanje emisije. Vidimo se sljedećeg tjedna.